je vaš kolega iz Bugarske, bugarski ministar zdravstva, rekao da je ogorčen ugovorima i da će pokrenuti postupak da se Europska komisija poništi ugovor s Bugarskom, da više ne žele, citirat ću ga, plaćati nebulozne količine cijena cjepiva koje bacaju. Priključili se Poljska, Litva. Hoće se Hrvatska priključiti toj inicijativi? Vi često postavljate ovakva pitanja, ja vam na tome zahvaljujem, ali ste pri tome propustili naglasiti da se Hrvatska već pred nekoliko mjeseci, pola godine ili više, priključila jednoj inicijativi koju je vodila Poljska, desetak europskih država, dakle koja je pisala u Europskoj uniji, da mora razmisliti o uvjetima koje su važeći u tim ugovorima, ne samo o uvjetima, nego o potrebi za cjepivom, o cijeni, o mogućnosti da se fleksibilno dogovaraju potrebne doze. Dakle, to je nešto što Hrvatska podupire, ali na što ne može sama kao takva utjecati. Hrvatska, s obzirom da je mala država, i ja kao ministar zdravstva, sretni smo što smo bili u jednom trenutku dio Europske unije koja nam je omogućila nabavu, s obzirom da je to velika međunarodna zajednica, cjepiva prije mnogih drugih. Što mislim da je Hrvatska bila tada sama, da bi nam bilo znatno teže. Ne znam, niti sam pravnik, niti sam ulazio u te ugovore, ali možete biti sigurni da će u jednom trenutku isto neko svjedočiti o svemu tome skupa. Sve je to podložno analizi. U listopadu ste rekli da trebamo stvarno... Evo, hvala vam lijepo, sad stvarno... Da, apsolutno da, tako struka voli sad.